U mjestu Špionica Srednja kod Srebrenika održana je manifestacija Dani kruha i plodova zemlje koja promoviše tradicionalni način života, proizvodnju organske hrane, narodnih jela i običaja ljudi ovog kraja. 16. po redu manifestaciju uspješno su organizovali mještani i mjesna zajednica Špionica Srednja zajedno sa Hrvatskim društvom Napredak Srebrenik. A nekad davno, kad smo 2006. krenuli, bilo je više stanovnika, bilo je više odaziva, a ova nedjelja, jedna od nedjelja u mjesecu oktobru, je dan zahvalnosti za sve ono što u toku godine primimo kao i plod našeg rada, a i kao nagrada za rad. Manifestacija je druženje, očuvanje tradicije, proizvodnje hrane, pripremanja hrane i narodna nošnja, narodno blago, očuvanje kroz obilježavanje ovoga dana zahvalnosti. Dani kruha i plodovi zemlje su zahvala, ja bih rekao, Bogu, prirodi, zemlji za sve ono što nam je podarila tijekom ljeta. Značaj manifestacije još već je 16. po redu. Ja bih se prije svega zahvalio Hrvatskom kulturnom društvu Napredak Srebrenik i mjesnoj zajednici Srednja Špionca koji su ove godine uzeli na sebe organizaciju tradicionalne manifestacije. I ove godine nekoliko stotina posjetilaca manifestacije Dani kruha i plodova zemlje mogli su uživati u raznim delicijama tradicionalne kuhinje ovog kraja, poslasticama i pićima, a organizatori su priredili i bogat kulturno-umjetnički program.